Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši. Prvo, moram vas pozvati sve one koji se nisu pretplatili na naš kanal da se pretplatite. Pretplata je besplatna. Nakon toga stisnite sa desne strane zvonce gdje vam piše sve. Na taj način dobivat ćete obavijesti o svakom našem novom videu. A mi objavljujemo svaki dan nove videe. Na taj način bit ćete upoznati sa našim stavovima i sa situacijom u Hrvatskoj. Danas obrađujemo Ivana Čermaka, generala Ivana Čermaka, koji je ovog ljeta od Rusa kupio vilu za 94 milijuna kuna na Opatijskoj rivijeri. Vila Lenac. To je jedna od najljepših vila. Inače, ruski vlasnici tu su vilu kupili 2009. godine za 5,5 milijuna eura, te su je obnovili. Vila ima 500 kvadratnih metara, a cijeli kompleks prostire se na 4420 metara kvadratnih. Ivan Čermak je poznati hrvatski general koji je 90-ih godina za vrijeme rata prodavao i vozio iz Hrvatske naftu Srbima. U Banja Luku i na taj način pomagao im da oni osposobe tenkove, da voze tenkove i da nas tuku. Da tuku po hrvatskim gradovima, Hrvaticama i Hrvatima. Nakon toga posjedovao je benzinsku pumpu koju je, kao što sam čuo, prodao. Ali što želim reći, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Netko ima milijune, a netko nema za kruh. Velika većina hrvatskog naroda je gladna. Plin ide skoro 300% gore. Država nas pljačka na svakom koraku. Preživljavamo sa plaćama, sa mirovinama, socijalne pomoći od 720 kuna, a evo Ivan Čermak može kupiti vilu za 94 milijuna kuna. Pitam se, on je danas živ, svi smo danas živi, sutra nas neće biti. Neće on ponijeti, ne samo on, svi oni koji pljačkaju Hrvatsku, te ta svoja bogatstva na drugi svijet. To ostaje. To je privremeno. To je naše i nije naše. Sve što posjedujemo. Tako da hrvatski narode, dok se ne riješimo mafije u politici, ovih HDZ-a, SDP-a, Možemo, Mosta, HNS-a, Radomira Čačića, suverenista, koji su podružnica HDZ-a, kao što je to i HSP, ili rusko-srpskog domovinskog pokreta koji financira rusko-srpski kapital, nama neće biti bolje. Zato mi se trudimo, pokušavamo ljude probuditi, osvijestiti, da izađu na izbore i da smijenimo svu tu mafiju na vlasti. Jer oni koji su u Saboru,
Oni koji su u medijima, to su svi njihovi. Zato nas nema u medijima i zato se mi moramo vama obraćati preko YouTube kanala. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, toga je dosta. Dosta je pljačke Hrvatske. Hrvatsku moramo osloboditi. Bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati, za dom spremni.